ja moram reći da, da je u Zagrebu jako puno izazova i pred aktualnim gradonačelnikom i pred gradskom vlasti grada Zagreba. Mislim da bi mi posljednje što bi mi palo na pamet bilo već u svojim prvim projektima koje bih najavio kao čelnik bilo koje političke stranke u Zagrebu vraćati naziv trgom maršala Tita. Dakle, mislim da ne bih ni podržao takvu inicijativu, osobno ne bih takvu inicijativu podržao. Tito je bio povijesna ličnost, ali Tito je bio prije svega i negativan u svom političkom djelovanju i ja držim da je to po meni promašen prijedlog kojega je novi predsjednik SDP-a izložio u svom političkom djelovanju. Pitate me što ja mislim o Josipu Brozu. Ja sam svoj stav o Josipu Brozu rekao, dakle, ja ne mislim da je potrebno ulaziti u takve teme, jer je prije, ne samo zbog toga što je i previše drugih tema i izazova koje bi trebali u Zagrebu biti rješavani, nego i ne slažem se s takvom inicijativom i ne bih digao ruku za vraćanje naziva tom trgu maršala Tita. Kratko još.